Lijep pozdrav, poštovani gledatelji, počinje Dnevnik Plave televizije. Budite i večeras s nama, ovo su vijesti koje donosimo u nastavku. Obilna kiša poplavila Orahovicu, stradao i Pleternički kraj. Vatrogasci na oba područja imali pune ruke posla. Nastavlja se takozvani virovitički model financiranja veleučilišta u Virovitici. Županija, gradovi i općine ovim jedinstvenim modelom već 14 godina potiču razvoj visokog obrazovanja. Skupocjenim jurilicama obišli Virovitičko-podravsku županiju. Stotinjak svjetskih poslovnjaka uživalo u prirodnim ljepotama u sklopu projekta Thai Fly. Nezapamćen prolom oblaka izazvao je jučer u popodnevnim satima poplave u Orahovici i prigradskim naseljima Nova i Stara Jošava te Dolci. Prema podacima Državnog hidrometeorološkog zavoda, na području grada palo je 92 mm kiše po četvornom metru. Vatrogasci Dobrovoljnog vatrogasnog društva Orahovica tijekom dana ispumpali su više podruma, a jedno je vrijeme bila zatvorena i cesta u Orahovici kod odmarališta Crvenog križa Merkur zbog ogromne količine vode koja se slijevala cestom. Šteta je, javlja Radio Orahovica, nastala na brojnim kućama i gospodarskim objektima, ali i poljoprivrednim zemljištima i usjevima. Uz Orahovicu poplavljen je i Pleternički kraj. Vatrogasci DVD-a Pleternica vodu su ispumpavali iz podruma i kuća u naselju Bresnica. Virovitičko-podravska županija te svi gradovi i općine na njenom području i ove godine nastavljaju sufinancirati rad veleučilišta u Virovitici. Dogovor o zajedništvu u financiranju visokog obrazovanja koji su postigli prije 14 godina jedinstven je u Hrvatskoj. Novac iz takozvanog virovitičkog modela usmjeren je na poticanje unapređivanja ljudskih kadrova, ali i za sve ono što poboljšava nastavni proces. Studenti će tako moći usavršavati svoje školovanje, steći više titule, a samim time i doprinijeti razvoju gospodarstva. Ovim se sporazumom veleučilište u Virovitici penje na ljestvici konkurentnosti, stvara se kontinuitet i podiže kvaliteta, naglašeno je na potpisivanju sporazuma. Sve jedinice lokalne samouprave i Virovitičko-podravska županija ujedinile su se kako bi podržale rad veleučilišta u Virovitici, a time i omogućili bolje uvjete studiranja za nešto više od 400 studenata. Ugovore o sufinanciranju potpisali su 14. godinu za redom. Virovitički model sufinanciranja jednog javnog veleučilišta je jedinstven u Republici Hrvatskoj, gdje Virovitičko-podravska županija, svi gradovi i općine iz županije financiraju rad. Ono što želim reći da je iznosi koji su sufinancirani od 330 do 7000 evra što financira Virovitičko-podravska županija i grad Virovitica. Ukupno ove godine lokalne jedinice veleučilište sufinanciraju s 34.000 eura. Ova sredstva što smo danas potpisali će doslovno biti iskorištena. Evo, u 10. mjesecu raspisujemo natječaj za 4 nove stipendije koje će biti 100% financiranje za doktorate iz područja društvenih znanosti, tehničkih znanosti, prirodnih i humanističkih znanosti. Strategija koja je započela 2008. godine nastavlja se iz godine u godinu. Da je virovitički model doista važan, pokazuju dosadašnji rezultati veleučilišta, a da ulaganje nije bilo uzaludno, potvrđuju i iz grada Virovitice te Virovitičko-podravske županije. Rezultati vam govore da je to bio jedan od najboljih poteza što smo napravili. Je da je to dugotrajan postupak, da treba vremena da se svi ti ljudi zapravo pokažu svoje vrijednosti na tržištu rada, ali je važno da naše veleučilište prati upravo one globalne trendove. Vidite da smo se svi okrenuli od prvog dana na IT, na management, na one stvari zapravo, elektrotehniku, na one stvari koje za nas ljudi mogu naći posao i gdje mogu zapravo pomoći razvoju gospodarstva. Osim financijskih sredstava, ovim se sporazumom čulo se na potpisivanju da je primjer i pokazuje da se zajedničkim radom uvelike može pomoći zajednici, a ponajviše onima koji tek trebaju zagaziti na tržište rada. Na ovaj način, osim ovih financijskih sredstava, pokazujemo i jedno zajedništvo, jednu sinergiju svi gradovi i općine zajedno sa županijom, da nam je stalo do obrazovanja u našoj županiji, što se na kraju krajeva i vidi kroz broj studenata, ali i kroz broj onih koji su diplomirali ovdje svih ovih godina na našem veleučilištu.
Svima onima koji tek trebaju zaslužiti svoje diplome, ovaj sporazum pomoći će pri usavršavanju tijekom školovanja i omogućiti stjecanje novih, viših titula. Mislim da je ovo izvrstan model, pogotovo jer smo danas imali prilike vidjeti i određeni plan razvoja veleučilišta ovdje u Virovitici. Mislim da je to snažan kotač zamašnjak naše županije. Županija, osim ovog sporazuma, financira i rad studentskog restorana. Ovo je jedini restoran u Hrvatskoj gdje je osnivač i vlasnik županija. Drugdje većinom studentski centri ili privatni restorani. Prva dekanica veleučilišta u Virovitici, profesorica Vesna Bedeković, prisjetila se prvih dana veleučilišta kada su im ludost, hrabrost i upornost bili pokretači uspjeha. Ono čemu su težili polako se ostvaruje, a ne smiju, kako kaže, izgubiti otvorenost, kreativnost i akademsku čestitost. A svi bi se studenti složili da je nakon studiranja najvažnije pronaći posao. Na ovaj se način studentima želi ostvariti ta želja, jer kako iz županije ističu, onaj tko mladima nudi budućnost, ima budućnost. Atrakcija na cestama Virovitičko-podravske županije. 50 luksuznih automobila provozilo se proteklog vikenda tim dijelom Hrvatske, a njihovi vlasnici, sve mahom bogati poslovni ljudi, uživali su u ljepotama Slavonije i Podravine. Taj karavana dio jedinstvenog hrvatskog projekta Taj Fly, koji se u našoj zemlji provodi već 8 godina, a po prvi su put snažne jurilice u obilasku kontinenta. U konjskim snagama i jedinstvenom izgledu skupocjenih automobila mogli su uživati i lokalni stanovnici, jer karavana je zastala u svim dijelovima županije. Projurili su Virovitičko-podravskom županijom u svojim automobilima vrijednim više od 20 milijuna eura. Automobilistička karavana dio je turističko-gastronomskog projekta Taj Fly, koji je protekli vikend boravio na turističkom području Slavonije i Podravine. Zemlja je prekrasna i vožnja je nevjerojatna. Uživala su u vožnji Virovitičko-podravskim cestama 104 sudionika ove karavane, a 50 njihovih automobila imali su priliku razgledati svi zaljubljenici u ove luksuzne jurilice. Zaustavili su se u Virovitici ispred dvorca Pejačević, dio subote proveli su u Suhopolju, a onda nastavili prema istoku županije. Evo, jučer nas je malo kiša zezala, ali nije spriječila sve one divne građane, onu djecu, one bake, dede koji su došli vidjeti ovu karavanu vozila i koji su podržali ono što opet ću ponoviti, prvi hrvatski izvorni jedini projekt koji svi ostali projekti automobilistički koji dolaze u Hrvatsku kopiraju i naše rute i tendencija ovog projekta je da mi otkrijemo drugima nešto, da oni vide gdje mogu doći, da ti stranci se onda povedu i dođu vidjeti. Cilj Taj Fly projekta, koji se u Hrvatskoj provodi već 8 godina, prvenstveno je promocija naše zemlje stranim poslovnjacima koji sudjeluju u ovoj karavani. Promidžba UNESCO-ovih spomenika, gastronomije, lokaliteta i prikazat nešto što, evo recimo, neki turist, stranac, teško da će naći nekoj mapi i da će se možda odlučiti da u ljeto krene prema ovim prekrasnim krajevima, ipak smatramo da nije ljetovanje samo na moru. Potvrđuju to i sudionici Taj Flya, oduševljeni Slavonijom i Podravinom. Prijašnjih godina kad smo dolazili u Hrvatsku obilazili smo samo obalu i mislim da je to bila velika greška, jer ovo područje je apsolutno prekrasno i mislim da bi svi trebali posjetiti ovaj dio Hrvatske. Jako je dobro ovdje, fantastične ceste i okruženje, jako lijepa mjesta za uživanje s našim automobilima i mislim da Hrvatska može biti i jako dobro tržište za ovakve automobile. Sudionici su ciljno birani od naše strane, znači nema aplikacijske forme, kod nas niko ne pada s Marsa, osobna preporuka ili direktno ja osobno pozovem ljude koje smatram da mogu biti dio ove karavane i glavni naglasak je da svi ovi ljudi koje vidite, to su ljudi iz poslovnog svijeta. Pa je ovakav način druženja i izvrsna prilika za sklapanje poslova. Spajaju se ljudi, upoznajemo nove ljude, ovdje ima puno
obiteljskih ljudi, ima biznismena i tako dalje. Mi imamo sudionike ove godine iz daleke Kine, čovjeka koji osigurava Mike Tysona, Jackie Chena, imamo Jorgea Fuentesa iz Južne Amerike čija obitelj vlasnici su svih latinoameričkih izvođača, ujedno i Jennifer Lopez. To su ljudi koji su svjetski putnici, koji su enormni bogataši, oni su oduševljeni na Hrvatsku i oni su naši najbolji ambasadori. Ambasadori ne samo u poslovnom svijetu, već i u promociji ljepota Hrvatske. I to ne samo onih na obali. Svi su se uvjerili da puno lijepih stvari nudi i kontinent. Ostaje nam još pogledati vremensku prognozu. Sutra će, kažu meteorolozi, biti pretežno sunčano i uglavnom suho. Ujutro je na kopnu mjestimice izgledna magla. Vjetar većinom slab, na Jadranu prije podne umjerena mjestimice i jaka bura, popodne i zapadni vjetar. Jutro će na kopnu biti svježije, najniža temperatura kretat će se od 9 do 14, a danju od 20 do 25. Na Jadranu minimalna od 17 do 21, a maksimalna između 26 i 29 Celzijevih stupnjeva. Nakon dobrog sna uz razmjerno povoljne biometeorološke prilike u cijeloj zemlji, većina ljudi će biti odmorena, dobrog raspoloženja, koncentracije i radnog učinka. Kroničnim bolesnicima će i dalje biti olakšano podnošenje njihovih bolesti, te će sve bolje obavljati svoje radne i privatne obaveze. Idućih će dana prema prognozi Državnog hidrometeorološkog zavoda biti promjenjivo i opet nestabilnije. Sunčanih i suhih razdoblja bit će najviše na sjeveru i zapadu, a oblačnije i kišovitije na istoku i jugu, osobito od kraja srijede. Lokalno izraženi pljuskovi, grmljavina i obilna kiša mogući su u Dalmaciji, osobito u četvrtak. Vjetar na kopnu slab, na moru umjereno jugo i jugozapadnjak. U četvrtak će okrenuti na buru najprije na sjevernom dijelu, bura će jačati prema petku i okretati na sjeverni vjetar. Dani će biti malo manje topli. Za danas toliko, stigli smo do kraja još jednog dnevnika. Hvala što ste bili s nama, budite i sutra. Ponovno smo zajedno od 18.30. Do tada, lijep pozdrav!